Kako je teško biti slab, kako je teško biti sam i biti star, a biti mlad. I biti slab i nemoćan i sam bez igdje ikoga i nemiran i očajan. Ovim prekrasnim stihovima nenadmašnog hrvatskog pjesničkog virtuoza Tina Ujevića svima vama, kao i predstavnicima medija, želim dobrodošlicu na mjesto budućeg centra za starije osobe. U proteklih godinu i nešto dana bilo je na ovim prostorima još ovakvih lijepih događanja. U sklopu Parka prirode Papuk otvoren je geoinfocentar, koji je ubrzo postao magnet za sve brojnije turiste, kojih je u najvećem Marijanskom svetištu Požeške biskupije uvijek i bilo. Svečana je otvorena novouređena zgrada Šumarije, a krenuo je veoma opsežan posao na programu katastarskih izmjera građevinskih područja općine Voćin, čime će se urediti imovinsko-pravni odnosi i na prostorno najveće općini u ovoj županiji. Krajem prošlog ljeta započeli su i radovi na prvoj fazi projekta jezera Klokočevac, gdje će do kraja godine izrasti prekrasan rekreativno-turistički biser, dok su u središtu Voćina u punom pogonu i radovi na izgradnji pastoralno-duhovnog centra svetišta Gospe Voćinske. U Voćinu predaha nema, pa će i danas na ovom mjestu budućeg centra za starije osobe zabrujati snažna građevinska mehanizacija, čime Voćin postaje jedno od najvećih radilišta u ovom dijelu Slavonije. Sve to nije se dogodilo preko noći, već vrijednim radom djelatnika općine Voćin, uz neizmjernu potporu županije Virovitičko-podravske, saborskih zastupnika, te uz snažan vjetar u leđa od hrvatske vlade, koja je podržala sve ove projekte. Zbog svega, očigledno zadovoljstvo na licima žitelja ovog kraja, prekrasnog prirodnog raja, a danas ozaren obraz i ponosnog načelnika općine Voćin. Dame i gospodo, riječ ima Predrag Filić. Poštovani potpredsjedniče hrvatske vlade, poštovani državni tajniče, poštovani saborski zastupnici, župane, dožupani, pozdravljam i dožupana Pavkovića ovdje prisutnog, kolege načelnici, gradonačelnici, dragi moji sumještani, dragi gosti, sve vas najsrdačnije pozdravljam, kako voditelj uvodno reče, sretan, ozarena lica, što danas doista svjedočim jednom lijepom danu, a to je da smo u 11 sati otvorili radove nakon 30 i nešto godina srušene naše šumarije u Čeralijama. Završit ćemo i taj dio infrastrukturne, to jest institucionalne pokrivenosti Čeralija. Time zapravo sve ono što je bilo u Čeralijama dovodimo na pravo mjesto. Dan ovdje doista izuzetno sretan zbog ovog projekta koji ima jednu dugu povijest, koja seže tamo negdje već 2015. godine. Moji sumještani se sjećaju tih dosta teških godina za našu sredinu. I promišljajući zajedno sa svojim suradnicima koji bi to bili projekti, s obzirom da mi kao javna ustanova, odnosno javno tijelo vlasti, nismo tu da radimo tvornice, ali šta bi to bilo dobro, tržišno opravdano, a društveno korisno, ljudima korisno, da bi zaposlili ponajviše ono što nam je bilo najpotrebnije u tom trenutku, a to su naše majke. Jer Voćin kao najmlađe općina Hrvata
opstoji upravo zbog majke. I tu je bio fokus, iz tih promišljenja rodio se i ovaj projekt, koji, evo, rekao sam vam i godinu, doista dugo u povijest, tražimo načina kako da ga realiziramo. Jer ovim projektom bit će zadovoljeno nekoliko bitnih stvari. Prva i ona osnovna, imat ćemo brigu o našim najstarijima kroz institucionalnu pokrivenost. Druga je kroz one van institucionalne programe koji će biti oko našeg centra, to je obogatit ćemo društveni život naših umirovljenika. I treće je ono iskreno iz srca zbog čega je ovaj projekt nastao, je da će veliki broj naših majki, žena ovdje zarađivati svoj kruh. To je bio glavni razlog pokretanja ovog vrlo zahtjevnog za naš kao malu općinu projekta, koji iziskuje puno truda, puno novaca, puno rada i u budućnosti još više angažmana nas kao nositelja općinske vlasti. I doista, taj projekt ima veliku povijest. Od prvog mog odlaska u ministarstvo sa ovdje prisutnim gospodinom Đakićem, saborskim zastupnikom, koji vječito brine i skrbi o ovoj općini, do odlaska nakon toga kod ministrice ovdje saborske zastupnice, dakle gospođe Bedeković, i stalni angažman našeg župana Igora Androvića. Doista u novom ministru, u određenim okolnostima koje su bile pogodne, našli smo dobre sugovornike da ovaj vrlo vrijedan projekt dobije ugleda i svjetlo dana. Ovako male zajednice kao što je Voćin, projekt od 5 milijuna i 800 tisuća eura, koliko će ovo na kraju vrijediti, kada raspišemo i drugu fazu opremanja. Dakle, to ne mogu raditi općine kao što smo mi. Svima je jasno zapravo da smo mi premali da bi samostalno radili takve projekte. Naši su fiskalni kapaciteti toliko mali da ne možemo na tako nešto ni pomišljati. Ali ona sinergija koja ovdje stoji od nas u općini, županiji, saboru i ovdje prisutnom potpredsjedniku vlade, doista je omogućila ono što bi se reklo da sukus onih mikroekonomskih aktivnosti koje jedna vlada može napraviti kvalitetno, a Voćin je zato najbolji mediji. Ovo je mjesto stradanja i ovo je mjesto gdje središnja vlast pokazuje koliko mu je stalo. I doista sam sretan što sam u sebi imao ljude koji su meni omogućili da danas s vama ovdje svjedočim ovom trenutku. Hvala lijepo svima. Za otprilike 2 godine će objekt biti u funkciji i mi ćemo biti u prilici doista realizirati neke svoje ideje i da će naša šira društvena zajednica imati velike koristi. Efekti će se vidjeti otprilike za 2,5 godine. Ono što smo sanjali 2015. danas smo dosanjali. Stoga, velika hvala vama zastupniče Đakiću, zastupnice Bedeković, gospodine župane Androviću, najveće hvala ministru Piletiću, hvala Hrvatskoj vladi na čelu sa Andrejom Plenkovićem, koja skrbi o svim sastavnicama hrvatskog društva, a najbolji dokaz je upravo ovdje u Voćinu. Želim čestitati svim mojim sugrađanima, Voćin uz ovakvu vladu ima budućnost i ja vjerujem da ovo neće biti jedini projekt koji će hrvatska vlada podržati. Hvala vam lijepo. Poslije 60. sve u životu postaje roza. Artroza, skleroza, neuroza, osteoporoza. I to je jedan od razloga da žitelji tih poznih godina sve češće traže pomoć od one zdravstvene pa do skrbi, do smještaja u jednu od ustanova za zbrinjavanje starijih osoba. Početkom listopada u sklopu obilježavanja Međunarodnog dana starijih osoba predsjednik vlade Andrej Plenković i ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Marin Piletić uručili su 18 ugovora vrijednih gotovo 160 milijuna eura u okviru poziva izgradnja i opremanje centara za starije osobe.
U sklopu osiguranja primjerenih i kvalitetnih usluga za starije osobe, važan je to korak prema unapređenju kvalitete života starijih osoba u lokalnim zajednicama. Prvim bespovratnim EU sredstvima odobrenim za unapređenje brige i skrbi o starim osobama, domovi će se graditi u 10 gradova i 8 općina, a jedna od njih je i Voćin. U njima će svoje mjesto dobiti preko 1700 korisnika, starih i nemoćnih osoba, što je izuzetan pomak u skrbi osoba treće životne dobi. Dame i gospodo, riječ ima saborski zastupnik Josip Đakić. Hvala lijepo, poštovani domaćine, gospodine načelniče, gospodine potpredsjedniče Hrvatske vlade, državni tajniče, kolegice zastupnice, dragi župane, cijenjeni mještani, gospodine župniče, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas na ovom velebnom projektu koji je Voćin dugo već očekivao i vaš načelnik je svesrdno molio i obilazio institucije kako bi iznašao mogućnosti i sredstva financiranja ovoga projekta baš ovdje u Voćinu. Obnova i izgradnja Voćina nema alternativu. Stanovnici koji ovdje žive i obitavaju sigurno vape za svakim radnim mjestom, za poslom, ali i svojom ljubavlju i strašću dobri su domaćini i siguran sam da ovaj dom za starije i nemoćne će biti pravo mjesto baš ovdje u Voćinu, gdje će im, siguran sam, službenici i službe pružiti pravu skrb i pomoć koja im je potrebna u svojoj podmakloj dobi. Kroz cijelu našu domovinu Hrvatsku, a naročito i našu županiju Virovitičko-podravsku, kao i Osječko-baranjsku, i kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem, kao i sve druge nacionalne projekte, kao i projekte iz europskih sredstava, grade se od rođenja domovi za djecu, to jest dječji domovi, tako je zadnje vrijeme samo napravljeno 11 u našoj županiji i novih 10 je ugovoreno, o čemu će sigurno župan svoje reći. A ovaj dom za umirovljenike kao za starije i nemoćne osobe, siguran sam da će biti pravo mjesto u Voćinu u ovoj prirodnoj destinaciji koja ima svojih kapaciteta za zdrav i siguran život. Vjerujem da sigurno Vlada Republike Hrvatske kao i Ministarstvo rada i socijalne skrbi prepoznaju ovakve destinacije u kojima će stasati neka zdanja koja će sigurno biti korisna našoj starijoj populaciji koja čezne za dobrim i kvalitetnim smještajem. Neka graditelji budu vrijedni i marljivi, neka budu u rokovima i neka ovo zdanje kad bude završeno služi na korist onima koji su zaslužili i koji traže svoj adekvatan smještaj u ovakvim ustanovama. Vjerujem da politika koju zastupamo kroz cijelo ovo vrijeme je pravedna politika, a rezultati njezini se vide na svakom koraku. Od završenih projekata do novih projekata koji su sada započeti u Čeralijama i Voćinu, siguran sam da ovo nije nikakav predizboran trik, nego stvarna volja onih vrijednih i marljivih koji su i na čelu Hrvatske vlade, i predsjednik i potpredsjednici, ministri, državni tajnici, kao i mi zastupnici, kao odgovornu politiku provodimo prema svojim građanima i nećemo odustati od nje, bit ćemo uvijek uporni i dosljedni svojih riječi, a pokazat ćemo ih svojim djelima. Neka budu vrijedni graditelji i neka bude ovaj dom za starije i nemoćne što prže napravljen. Živjeli. Teško onomu domu gdje se staraški glas ne čuje i gdje staraški štap ne vlada, zapisao je dubrovački dramatik, lirik Marin Držić. A staraški glas i štap se itekako čuje i na prostorima Virovitičko-podravske županije. Nažalost, među starijima ima i bolesnih, zbog godina nemoćnih, ali i od najbližih zbog prirode posla ostavljenih, pa i napuštenih, osamljenih, kojima je pomoć itekako potrebna. To je bio i razlog da općina Voćin u partnerstvu s Virovitičko-podravskom županijom uz savjetodavnu pomoć Razvojne agencije Virovitičko-podravske županije Vidre prijavi projekt izgradnje i opremanja centra za starije osobe,
prvog takve vrste na županijskim prostorima, gdje se sudaraju dvije plodne ravnice, Slavonije i Podravine. Istina, Virovitičko-podravska županija ima i tekako sluha za osobe treće životne dobi, pa godinama potpomaže rad više od 20 umirovljeničkih udruga, od Pitomače preko Virovitice, Slatine i Orahovice sve do Zdenaca, kao i brojne aktivnosti matice umirovljeničkih udruga Virovitičko-podravske županije, a svake godine i domaćin susreta više od 1000 umirovljenika s ovih prostora. Ipak, centar za starije osobe u Očinu bit će revolucionarni korak više u skrbi starih osoba. Starcima je potrebna ljubav, skrb, toplina, kao sunce koje je potrebno svima nama. Dame gospodo, riječ ima župan Virovitičko-podravski Igor Andrović. Poštovani mještani općine Voćin, poštovani potpredsjedniče vlade, poštovani saborski zastupnici, poštovani državni tajniče, načelniče, načelnici, dragi prijatelji, dragi gosti, evo, drago mi je da vas ja danas mogu pozdraviti danas na ovom velikom danu za općinu Voćin, pozdraviti u svoje osobno ime, u ime Virovitičko-podravske županije i prije svega čestitati svima vama mještanima općine, čestitati načelniku na ovim velikim postignućima koje obilježavamo danas u 11 sati, kamen temeljac za novu šumariju Čeralije, nakon toga dodjela 18 ugovora za želi za općine i udruge i korisnike sa područja naše županije i evo sad kamen temeljac za dom za starije i nemoćne ovdje na području općine Voćin. Općina Voćin je najmlađa općina u Hrvatskoj, ako gledamo površinu, broj stanovnika i sastav stanovništva. Općina koja ima čak dva vrtića, koja ima matičnu školu sa dvije područne škole, ali i općina koja ne vodi brigu samo o mladima, nego općina koja prije svega, a zahvaljujući ovim projektima, vodi brigu o starijima, vodi brigu o onima koji su možda ostavljeni sami i nema za njih tko brinuti. Danas ovi ugovori za želi dvostruku ulogu imaju ulogu i onih žena koje će naći svoj posao kroz ovaj projekt, ali prije svega za one korisnike koji će biti opskrbljeni sa namirnicama, sa svima onime što im je potrebno i sa svime onime što će ih obilaziti oni koji rade u projektu za želi. Druga stvar je ovaj kamen temeljac i budući dom za starije. To je, ja bih rekao, jedan poseban dan, ne samo za općinu Voćin, ne samo za ovu zajednicu, nego i za cijelu Virovitičko-podravsku županiju, jer stavljamo jedan kamen temeljac za centar koji će služiti i kao dom i kao oaza za starije sugrađane. Ovo je mjesto gdje će njihove potrebe i interesi biti u prvom planu. Moram napomenuti da je ovo prvi ovakav javni dom za starije u našoj županiji. Imamo privatnih domova, ali uvijek je bilo upita gdje god sam došao diljem županije kada će se u našoj županiji pojaviti jedan javni dom za starije, jedan javni centar za starije gdje će moći biti korisnici ne samo sa područja općine Voćin, nego ovo je centar za starije za korisnike sa područja cijele Virovitičko-podravske županije. I upravo na ovaj način pružamo brigu o našim najstarijim sugrađanima, onima koji su po mnogo čemu temelj naše zajednice i zaslužuju imati sigurno i poticajno okruženje u kojem će moći provoditi svoje vrijeme. Želim zahvaliti svima onima koji su doprinijeli ovom projektu i našim saborskim zastupnicima, načelniku prije svega na inicijativi. Mi smo kao županija odmah prihvatili partnerstvo. Naša razvojna agencija Vidra je napisala ovaj projekt i naravno i Vladi Republike Hrvatske, Vladi i predsjedniku Andreju Plenkoviću, potpredsjedniku koji je danas ovdje s nama, Ivanu Anušiću, koji je došao isto tako dati potporu ovom i svim našim projektima, našem Slavoncu, mom bivšem kolegi županu koji dobro zna koliko je potrebno razvijati našu Slavoniju i hvala im svima na potpori koju imamo i za ovaj, ali i za sve ostale projekte. Vjerujem da će ovaj dom biti, ovaj centar biti sagrađen na vrijeme, da će biti u funkciji i da će prije svega posao u njemu pronaći ove majke koje je spominjao načelnik na početku, žene koje su nezaposlene sa područja općine Voćin, ali da će i u ovom centru svoje mjesto naći i oni korisnici kojima je potrebna skrb i da će
uspjeti ovdje, osim naravno dobiti skrbi, biti jedno prijateljstvo i da će uživati onim starim danima u ovoj trećoj životnoj dobi. Hvala svima vama na dolasku, hvala svima vama na potpori koju dajete i načelniku i meni kao županu i našoj vladi i vjerujte da ćemo uz tu potporu nastaviti dalje sa projektima i na dobrobit općine Voćin, ali i cijele Virovitičko-podravske županije. Hvala vam svima. Voćin nije tek neki indiferentni zemljopisni toponim podno Papuka u srcu Hrvatske. Voćin je mjesto neshvatljivog sraza zla i dobra, razaranja i gradnje, gubitništva i pobjeda. Svojevrstan sažetak svega onoga što je proživljavao hrvatski narod tijekom svojih 13 stoljeća. Voćin je svima nama opomena, ali sveti zadatak od lokalne i županijske samouprave do državne vlasti da još više pomogne tim ljudima da što brže prevladaju slike rata i razaranja, a za njegov brži razvoj ovdje sigurno ima potencijala. Prepoznala je to hrvatska vlada, pa Voćin, koji je tijekom Domovinskog rata gotovo do temelja bio razrušen, sada kao u onom starom antičkom mitu poput ptice Feniks, ponovo se rađa iz vlastitog pepela. Danas Voćin nudi jednu sasvim drugu sliku. Niču nove zgrade, uređuju se središnji trg i ulice, prekrasan park, sportski tereni. Voćin svakodnevno mijenja svoje slike, svoje razglednice. Centar za starije osobe otvorit će nova radna mjesta u sredini koju krasi laskavi epitet najmlađe općine u Hrvatskoj, jer ovdje je gotovo trećina žitelja mlađa od 19 godina, dok je prosječna starost 35 godina. Kod onih starijih možda je klonula snaga, ali ne vjera i nada. Nije klonuo duh, jer i u tim godinama bolesti i nemoći neke dobre duše skrbit će uskoro o našim žiteljima bolesnima, kao i onima u poodmakloj dobi u novom centru za starije osobe Voćin. Dame i gospodo, riječ ima potpredsjednik hrvatske vlade, ministar obrane Ivan Anušić. Hvala lijepo, poštovani domaćini, poštovani župane, poštovani načelniče, poštovani saborski zastupnici, državni tajniče, poštovani svećeniče, svi koji ste danas ovdje, zahvaljujem se na dočeku, zahvaljujem se na gostoprimstvu i naravno na pozivu da uopće dođem danas ovdje. Osječko-baranjska županija i Virovitičko-podravska županija imaju jako puno toga zajedničkog i puno nas veže i prošlost i sadašnjost, a naravno vezat će nas i u budućnosti niz naših aktivnosti, naših zajedničkih projekata, suradnje, komunikacije i zajedništva kao takvoga. Imamo sličnu i prošlost i 91. godina je bila teška i za Virovitičko-podravsku županiju kao i za Osječko-baranjsku, a posebno kad govorimo ovdje gdje smo danas ovdje u Voćinu. Danas zajedno gradimo nekakvu novu budućnost, radimo zajedničke projekte, velike projekte, pa i ovaj projekat koji je danas ovdje, Osječko-baranjska županija također ga realizira u suradnji i partnerstvu sa gradom Našicama, kod nas u Osječko-baranjskoj županiji. Ono što mogu zasigurno reći to je da Virovitičko-podravska županija, vrlo aktivna županija, posebno župan koji svoje sve moguće projekte, sve svoje mogućnosti koje imaju, stavljamo na stol, realiziramo i na kraju kraja implementira ih konačnici ovdje u općine, u gradove na području Virovitičko-podravske županije. Kao što sam razumio, tri projekta velika su danas samo za općinu Voćin napravljena, potpisana i krenit će s realizacijom. To ne bi bilo moguće da nisu nekoliko stvari u ovom svemu zajedničke i da nisu nekoliko ljudi u ovom svemu zajedno involvirane i dali volju i truci da se to učini. Prvo i osnovno, inicijativa od samog načelnika općine i želje njegove da se ovdje nešto radi, naravno inicijative i želje da se to podrži od strane župana Androvića, a onda naravno i razumijevanja i sredstava kojih Vlada Republike Hrvatske je spremna pomoći u razvoju svakog dijela Hrvatske i onog najruralnijeg i onog najmanje razvijenog, a naravno i onog najrazvijenijeg. Naravno od inicijative ovisi od ljudi koji žele i hoće raditi. U Virovitičko-podravskoj županiji to svakako nije bio problem do sada nikada i mnogo projekata koji su realizirali, još će se mnogi realizirati, realizirane su upravo zbog tih ljudi i zbog tog stava i razmišljanja i promišljanja, odgovornosti, zadaće koje obnašaju i dužnosti koje imaju. Tri velika projekta za ovako malu općinu je ogromna stvar, čestitam načelniče na tome. Trebate dalje nastaviti naravno razvijati sve te projekte koje jesu, vidim ogroman potencijal ovdje u Voćinu, dolazeći vamo, nevjerojatne su priroda, nevjerojatna ljepota koju Voćin ima,
kraju kraja dok sada ovdje razgovaramo, pozadini čujete ptičice kako pjevaju. To je nešto što ne možete baš više svuda naći i osjetiti, čuti i vidjeti, ali ovdje toga još uvijek ima. Tako da i turizam je ovdje nešto što je svakako budućnost, što može biti budućnost i velika poluga za razvoj i Virovitičko-podravske županije kao takve, ali naravno i općine Voćin. Ja mogu prenijeti moja iskustva iz Osječko-baranjske županije. Mi smo stvarno pokrenuli ozbiljne poslove kad govorimo i ozbiljne projekte kad govorimo o turizmu i taj turizam postaje sada već dosta jaka i snažna gospodarska grana koja praktički do prije 10 ili 15 godina nije uopće niti postojala. Zajedničkim snagama ćemo to nastaviti dalje naravno i raditi. Podrška apsolutno svima ovdje koji su prisutni. Podrška od strane Vlade Republike Hrvatske za sve projekte koje realizirate i koje ćete realizirati u budućnosti. Želim mi da što prije napravimo ove projekte ovdje, da krenemo sa novim projektima. Želim nam je da od idućeg mjeseca ili već od polovice ovog mjeseca nastavimo dalje raditi u smjeru koji je jasan definiran, a to je razvoj istoka Slavonije kroz projekat Slavonije, Baranje, Srijem, kroz sve projekte pojedinačne koje imate ovdje u općinama i gradovima, kroz projekte koje županija ima i projekte koje ima istočna Hrvatska kao tako. Hvala vam još jedan put i želim vam puno sreće i uspjeha. Mladost mi je prošla kao dlan od dlan. Ne žalim što starijim, žalim što sam sam. Kroz dvije godine ipak dio starijih neće biti sam, već na najbolji način zbrinut u Centru za starije osobe u Voćinu, u čije će temelje danas spomen ploču zajednički postaviti potpredsjednik Hrvatske vlade, ministar obrane Ivan Anušić, saborski zastupnici Josip Đakić i Vesna Bedeković, državni tajnik u Ministarstvu rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Ivan Vidiš, Virovitičko-podravski župan Igor Andrović i načelnik općine Voćin Predrag Filić. Prije toga spomen ploču kao i samo gradilište te radnike koji će ovdje raditi uz prigodnu molitvu će posvetiti župnik župne crkve pohođenja Blažene Djevice Marije iz Voćina, voditelj svetišta Gospe Voćinske, velečasni Ivan Erejs. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Draga braćo i sestre, dijelo što ga danas započinjemo mora razbuditi našu vjeru i očitovati osjećaje zahvalnosti. Dobro su nam poznate riječi psalma. Ako Gospodin kuću ne gradi, uzalud se muče graditelji. U neku smo ruku Boži pomagači, kad god svojim dijelima izlazimo ususret potrebama svoje braće ili kad služimo zajednici. Zato, braćo i sestre, ovim slavljem zamolimo Božju pomoć, da ovu gradnju sretno privedemo željenom cilju, da štiti graditelje i sačuva ih od svakoga zla. Poslušajmo sada riječi svetoga Pavla apostola Korinčanima. Boži smo suradnici. Božja ste njiva, Božja građevina. Po milosti Božjoj koja mi je dana, ja kao mudri graditelj postavih temelj, a drugi naziđuje. Ali svaki neka pazi kako naziđuje, jer nitko ne može postaviti drugoga temelja osim onoga koji je postavljen, a taj je Isus Krist. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Predraga braćo i sestre, zamolimo Boga Oca Svemogućega da ovo djelo što ga danas započinjemo pridonese izgradnji Kraljevstva Božjega, a nas povjeri ljubavi pripoji Kristu ugaonom kamenu. Recimo zajedno nakon svakog molitvenog zaziva: blagoslovljen si Oče uvijeke, blagoslovljen si Oče uvijeke. Ti si nam dao mudrost i snagu da postanemo pomagači u Tvome dijelu. Zato te molimo, blagoslovljen si, Oče uvijeke. Po svome Sinu, Gospodinu našemu, htio si izgraditi svoju svetu crkvu na čvrstoj stijeni. Blagoslovljen si, Oče uvijeke. Po duhu svoga Sina izgrađuješ i nas u duhovni dom koji postaje Tvoje boravište. Blagoslovljen si, Oče uvijeke.
ti nam ulijevaš čvrstu nadu da ćemo ovo započeto djelo po tvojoj zaštiti privesti sretnom završetku. Ti nas mnogim udarcima kao živo kamenje klešeš i izravnavaš da nas ugradiš u sveti Jeruzalem. Sve ove molitve sjedinimo s onom molitvom koji nas je naučio sam Isus Krist. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast. Pomolimo se. Svemogući Bože, Oče milosrđa, sve si stvorio po svome Sinu i njega postavio da bude najčvršći temelj Tvoga kraljevstva. Podaj, molimo, da ono čega se na slavu Tvoga imena i radi svoga napretka prihvaćamo, po vječnom daru Tvoje mudrosti danomice napreduje i u svoje se vrijeme sretno dovrši. Po Kristu, Gospodinu našemu. Zdravo Mario. Gospodin s vama. Prignimo glave na blagoslov. Blagoslovio vas svemogući Gospodin i milostivo primio želje vaših srdaca. Amen. Dao vam Gospodin da sve što god činite, činite u njegovo ime. Pratio vas Gospodin prijaznim licem i vaš rad blagoslovio i čuvao od zla vaše živote. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda. Blagoslivljajmo Gospodina, Bogu hvala. Evo, gledajte vamo. Kolege još malo rade isto. Tamo je bila crvena, gledaj šumana, moramo to da stoji. Stavi sam u njim.